U novoj godini stižu i novosti iz vinkovačkog nogometnog prvoligaša koji će u zimskom prijelaznom roku malo osvježiti slačionicu. Za sad se pouzdano zna da će jedan igrač sigurno napustiti nebesko-plave redove, modalitet razlaza je definiran. Uspjeli smo postići dogovor sa našim igračem Nikom Tokićem i napravili smo sporazumni raskid ugovora sa završetkom 2012. godine, tako da evo, njemu želimo puno sreće u nastavku karijere, a evo, mi smo ispraznili jedno mjesto i sigurno želimo ga popuniti s novim igračem i da zaoštrimo konkurenciju u vrhu napada. Ovakav epilog mogao se naslutiti potkraj polusezone kada je na Cibalinu klupu sjeo Miroslav Bojko. Do tada je, u eri Željka Kopića, Tokić još i imao kakvu takvu minutažu, 11 nastupa, ukupno 315 minuta. Već po završetku sezone Niko je bio malo i možda nezadovoljan svojim minutažom, pogotovo u samoj završnici prvenstva, i već je naslutio da bi mogli naći neki sporazumni raskid. Evo, mi smo analizirali proteklu sezonu i odlučili smo se da izađemo i njemu u susret, a i mi evo, da probamo osnažiti napad sa jednim novim igračem. I to nije sve. Prilično je realno očekivati kako će Tokićevim putem još neki igrači. Mi smo u nekoj analizi se dotakli još dva imena i evo, kada obavimo razgovore s igračima i izaćemo u javnosti, sigurno da bi nismo zadovoljni na neki način. Ne da nismo zadovoljni, nego igrači koji su odigrali jednu manju minutažu, sigurno da bi željeli dati nekim drugim momcima priliku i samim tim i zaoštriti konkurenciju u ekipi. Inače, Cibalina slačionica još je nekoliko dana na zimskom dopustu. Prvo okupljanje u novoj godini predviđeno je 5. siječnja. Te subote trener Bojko obavit će prvu prozivku u 2013. godini, čime će ujedno biti označen i početak zimskog pripremnog programa, čiju će pak središnju fazu nebesko-plavi odraditi u Novigradu Istarskom.